Premijera spota Što ti hrabre lice, izvode Dusty Heads. Život u doba korone, HDS ZAMP osigurao redovnu isplatu autorskih honorara u travnju. Život nije siv, poručila je Mija Dimšić prvog dana proljeća 2017. godine. Zlatnu ružu prošle godine odnijela Josipa Lisac. Dalibor Petko pripremio najbolje trenutke iz svojih emisija. Premijera spota Kiša, izvodi Gea. Snijeg, što ti hrabri lice, suze ili smijeh. Umorna si od zime, a opet dolazi snijeg. Što ti hrabri lice, suze ili smijeh.
Širenje zaraze koronavirusa i sve veći broj oboljelih bio je razlog otkazivanja brojnih koncerata i kulturnih događanja još i prije službene zabrane okupljanja u Hrvatskoj. Sićušan, ljudskom oku nevidljiv organizam, ubrzo je paralizirao ne samo cijelu ekonomiju, već i naše živote. Trenutnom epidemiološkom situacijom pogođeni su baš svi, a među prvima posljedice globalne epidemije osjetili su glazbenici. Glazbena industrija praktički u ovom trenutku ne radi. I nastojimo pronaći načine kako da svojim kolegama u toj teškoj situaciji pomognemo. Hrvatska služba skladatelja i stručna služba ZAMP nastojaće osigurati dalje rad službe, biti na usluzi svim svojim članovima, nastojaće pomoći na svaki način na koji može svojim zdravstveno ugroženim članovima, starijim članovima. Ako bude problema u bilo kojem aspektu, naravno da ćemo se nositi sa ovom situacijom. Radimo na tome da isplata koja slijedi u 6. mjesecu također bude na vrijeme. Naravno da ćemo pokušati svu obradu podataka odraditi od kuće. To će biti zahtjevno, bit će otežavajuće, ali naš zadatak je da svojim članovima to osiguramo. Situacija je iznimno teška za sve djelatnosti, a posebice za one koji okupljaju više ljudi ili je za njihovo obavljanje nužan neki oblik socijalnog kontakta. Zbrajat ćemo zapravo ove gubitke i moramo biti vrlo jasni u komunikaciji prema državi, prema Ministarstvu kulture o tome u kakvoj se teškoj situaciji glazbena industrija u ovom trenutku našla i koliko zapravo od svih mogućih oblika prihoda više praktički niti jedan tok nije u funkciji. S obzirom da su mjere koje je vlada predvidjela uglavnom za one koji su zaposleni, moramo ukazati Ministarstvo kulture da se ovdje radi o samostalnim umjetnicima, o ljudima koji prihode svoje ostvaruju na druge načine, da se i njima osigura svakom koji je ugrožen, a ugroženi su svi, da im se učini dostupnim one mjere koje je vlada predvidjela i za zaposlene ljude. Koncerti su bitan izvor prihoda glazbenicima, ali i svim ostalim uključenim u njihovu organizaciju i promociju. Hangtime Agency je u ožujku i travnju odgodio preko 20 koncerata, kako onih najavljenih, tako i onih nenajavljenih. Za sad smo ponudili neke nove datume, međutim oni se u ovom trenutku čine dosta optimistični, budući da zapravo ne znamo do kad će ova kriza trajati. Posebno je nezgodno sa stranim bendovima jer njihove turneje zahtijevaju više logistike i dulje planiranje, tako da ćemo vjerojatno te koncerte držati na jesen ili zimu ili možda tek proljeće 2021. U narednim tjednima bit će vrlo malo druženja u živo. Čuvajmo svoje i zdravlje bližih, a društvenu izolaciju pokušajmo iskoristiti za neke stvari za koje možda inače i nemamo vremena. Što se tiče nekakve generalne poruke, smatram da je sad najbitnije ne paričariti i ostati pozitivan. Vrijeme je sad postalo najznačajniji resurs na koji možda nismo navikli u toj mjeri prije. Prava je prilika za obnoviti neke stare odnose, pročitati dobru knjigu, pogledati dobar film, konzumirati neke kvalitetne sadržaje koje u ovo doba imamo jako puno. Naravno, u svemu tome treba razmišljati prije svega o sigurnosti i zdravlju svih, a posebice naših najranjivijih skupina, starijih i djece. Album Prvi jenac, Život nije siv, Mija Dimšić objavila je prvog dana proljeća 2017. godine. Mijin prvi studijski album donio je 10 pjesama koje su svježinom, produkcijskim standardima i autorskom inovativnošću predstavili kvalitativni pomak na hrvatskoj glazbenoj sceni. Uz album došao i poklon DVD Mijina spektakularnog prvog samostalnog koncerta u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog, na kojem je iznimno emocionalnim izvedbama mlada pjevačica oduševila publiku. Sve je crno, sve je bijelo, ali život nije siv, sve je dobro dok si zdrav i dok si živ. Album je 2018. godine Hrvatska diskografska udruga proglasila najprodavanijim izdanjem godine. Osvojio je čak 5 Porina. Album godine, najbolji album pop glazbe, najbolja produkcija, najbolje likovno oblikovanje i pjesma godine Bezimeni. Dodjela medijske nagrade Večernjakova ruža 2020. trebala je biti održana večeras 20. ožujka u Hrvatskom narodnom kazalištu, no zbog pandemije koronavirusa odgođena je do daljnjega. Među nominiranima u 7 kategorija brojna su poznata televizijska i glumačka lica, radijski glasovi, ali i glazbenici koji se, poput mlade kantautorice Lu Jakelić, bore za titulu novog lica. Tu su naravno i oni iskusni, poput Prljavog kazališta, Severine ili Petra Graše, koji konkuriraju za titulu glazbenika godine. U
ožujku prošle godine na 25. dodjeli ove prestižne nagrade uz tradicionalno crvene večernjakove ruže u poznatim kategorijama, posebna zlatna ruža, prva takva u povijesti ove nagrade, dodijeljena je neponovljivoj glazbenoj umjetnici Josipi Lisac. Dalibor Petko Show čeka vas i ove nedjelje u već poznato vrijeme. Omiljeni televizijski voditelj ovog je puta pripremio neke od najboljih trenutaka iz dosadašnjih emisija. Ove nedjelje nemamo gostiju, ali to ne znači da će faliti uzbuđenje i dobre zabave, jer smo naime za naše gledatelje izabrali najuzbudljivije trenutke Dalibor Petko Showa. Nekako smo tražili sve one trenutke koji su gledatelji CMC televizije najviše zabavljali i koji su najviše voljeli, tako da će to biti jedno ugodno poslijepodne uz puno smijeha, to obećajemo, i naravno odlične svirke uživo. Posebna emisija Dalibor Petko Showa čeka vas ove nedjelje u 15 sati na CMC televiziji. Kiša pada, nebom prolazi.